U Domu za stare i nemoćne osobe Vukovar 100. rođendan proslavila je korisnica doma Fridenka Gottfried, zvana Frida, koja je rođena u Vukovaru na današnji dan 1911. godine u sadašnjoj Županijskoj ulici, gdje je njena obitelj imala električni mlin. Dobroga je zdravlja, komunikativna i društvena, ali slabo pokretna. Upitana za tajnu dugovječnosti, odgovorila je da treba puno raditi i skromno jesti. Hvala svima. I sve. Frida je ostala udovicom točno prije 70 godina, a od dviju kćeri živa je mlađa Marija. U mirovini je posljednjih 49 godina, a radila je kao blagajnica u veterinarskoj stanici. Mi ovo svakako ne bi mogli prirediti da nije bilo pomoći njezine kćerke. Vidjeli ste i ona je danas s njom tu, tako da zaista baka ima potpuno brigu u svojoj obitelji, ljubav koju možda na neki način ne može dobiti u domu, ali evo tu je kćerka koja je svakodnevno tu i svakodnevno brine svojoj majci. Danas baka Frida slavi 100 godina, 100 godina puno je vremenski nabrojati, gotovo dane, ne godine, ali u jednom životu ljudskom se puno toga i svašta događa. Ovo je inače prva proslava 100. rođendana nekoga korisnika doma posljednjih 14 godina, nakon povratka doma iz Nuštra u Vukovar. Rođendanskom slavlju priključio se i župan Božo Galić, koji je s ravnateljicom doma Željkom Rajković razgovarao i o planovima proširenja kapaciteta doma, gdje je smješteno 110 korisnika, a 111 njih čeka na smještaj. Za glazbeni ugođaj pobrinuli su se tamburaši Hrvatskog kulturno-glazbenog društva Dunav, a u nastavku programa korisnici su imali kestenijadu, pekli su kestenje na žaru ispred doma.